a među svima njima u središtu je bio ozrinički serdar i barjaktar Vuk Mičunović, pa brat mu Andrija, onda dva brata Mrvaljevići, Draško i Vukota, sinovi braće Mičuna i Mrvalja, a unuci Šoga Radičeva iz Velestova. Vuk Mičunović, junak na svakom megdanu i carskom divanu, oličenje crnogorske hrabrosti, udarao je Turcima na Torine i njihove kule, četovo isjekao glave i plijen dogonio Crnoj Gori. Uvijek je iskakao u preticanje Turcima. Nije su oni njega tražili, nego on njih. I birao je među neprijateljima samo zorli junake. Prezirao je Fukaru, na nju nije htio da opogani svoj hanđar. Poginuo je 1715. godine kod Trebinja, lijepom smrću, kako se tada govorilo, smrću koja dolikuje junaku, kako to samo istorija zna da namjesti onima koje bogovi vole. A narodni vojvoda Vukota Mrvaljević, prije nego što će ga posjeći Ćuprilić vezir, zato što nije, samo simbolično, htio sultanu za harač da da ni najsitniju paru jedan metelnik, rekao je sinu: "Ništa, sine, to će ova naša smrt odmah proći, a onaj metelni harača ne bi prošao nikad." Thank you.